A jedna od nuspojava necijepiva, ali COVID-a su i prilično stroge gospodarske mjere koje bi trebale ili ostati na snazi ili bi se nešto s njima trebalo dogoditi sutra kada istječe rok za ove prethodno postavljene. S nama je sada iz Udruge Glas poduzetnika Dražen Orešćanin. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Vi ste 5. ovog mjeseca poslali dopis vladi, tražite da vam kaže što planiraju nakon sutrašnjeg dana. Jeste li dobili odgovor? Pa nismo dobili još nikakav odgovor. Jedino što smo vidjeli je bila izjava ministra Božinovića da će vjerojatno se mjere nastaviti i postoje neke glasine da će biti produžene mjere ili do kraja ovog ili do kraja sljedećeg mjeseca. Koja je vaša reakcija na te najave? Pa moram priznati da smo mi tu prilično razočarani. Vidjeli smo da su ukinute propusnice, da to nije dovelo do povećanja broja zaraženih, da isto tako i nažalost ove posljedice potresa, da isto se ne vidi porast broja zaraženih. Ljudi dijele također i neke slike, recimo danas sa skijanja na Platku gdje su doslovno stotine ljudi u redu za žičarom. I jednostavno ne vidimo da ove djelatnosti koje su zatvorene, ugostitelji, barovi i teretane, da uzrokuju nekakvo povećanje broja zaraženih koje je evidentno. I tu naravno isto moram napomenuti, dakle, da dobar dio ugostitelja koji su bili zatvoreni su ovaj period od potresa pa sve do danas i sljedećih dana. Oni su sa svojim mobilnim kuhinjama proveli na području Sisačko-moslavačke županije i isto tako volontirali i spremali hranu za unesrećene. I sad šta, kada dođu doma za koji dan, neće smjeti to raditi u svojim prostorijama. To je prilično zanimljiv argument. Prije vas je ovdje bio prvi čovjek Hrvatske obrtničke komore, on traži od vlade i dodatne mjere za obrtnike pogođene potresom. Imate li vi sličnu inicijativu za poduzetnike pogođene potresom ili se sve više manje može podvesti pod ove zahtjeve koje imate za gospodarske mjere vezane za COVID? Pa mi smo u stvari uputili vladi dva zahtjeva koja su tu bitna. Dakle, prvi je zahtjev bio taj da se na doniranu robu, opremu, materijal, da donatori budu oslobođeni PDV-a. I to je uvaženo. To je ovaj dio što je vlada prihvatila danas na sjednici. A druga stvar koju smo tražili je da se svi poduzetnici koji su na području pogođenom potresom u Sisačko-moslavačkoj županiji, da se oslobode poreza na dohodak i doprinosa u sljedećim periodima. A to je nešto što će vjerojatno biti u domeni Ministarstva rada i Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i to je neka odluka koju očekujemo da bi također mogla biti sutra donesena. Kao i obrtnici, dok tražite pomoć i vi pomažete, prikupljali ste novac za one pogođene potresom. Prema posljednjim informacijama, koliko su poduzetnici skupili? Pa do sada smo skupili nešto preko 2,5 miliona kuna. Dakle, trebalo je nekoliko dana da dobijemo sva odobrenja, da otvorimo taj poseban humanitarni račun. To je tip 15. Ta akcija može trajati 60 dana. I evo već nakon 7 dana, danas smo isporučili prve kontejnere stradalnicima. Sutra dolaze još dva. Također naši kolege na terenu jako dobro surađuju sa kolegama statičarima iz Hrvatskog centra za potresno inženjerstvo. I evo danas se već uspostavlja jedno kontejnersko naselje i jedna zona gdje će poduzetnici moći nastaviti raditi, dakle na izlasku iz Petrinje prema Sisku, prema Mošćenici, gdje je također i Krosko donirao određeni broj kontejnera. Dakle, jako puno se rade na terenu i naravno isto ugostitelji iz Nacionalne udruge ugostitelja, naše partnerske udruge koje su jako potegnuli, dakle, i hranili i stanovništvo i volontere na cijelom području. Dakle, kroz ovaj period su također većinom naši
članovi. Puno naših članova također je na terenu, donira naravno i opremu, a isto tako i odrađuje jako puno posla. Ali mnogi su i frustrirani, evo konkretno ugostitelji koji su jedan od ovih glasnijih dijelova vaše udruge, smatraju da se sve to moglo puno, puno bolje organizirati. Je li to zaista tako? Koje su vaše informacije izuzev ovih koje šalju kuhari pa evo i u našem programu? Pa moglo se bolje organizirati, ali ja mislim da u stvari ta nekakva svijest hrvatskih građana i poduzetnika da to neće od početka biti dobro organizirano je rezultirala time da smo se mi svi samo organizirali i krenuli na teren. I tu smo mi u stvari vladi i službama dali nekakav prostor od 7 dana da se ustroje, da se organiziraju. I mislimo da će sada sve više, dakle, te sve stvari u pogođenim mjestima i nakon osnivanja stožera preuzimati javne službe. Ono što vidimo u zadnjih dan ili dva je da počinju dosta ta prepucavanja između vlade i pojedinih službi i pojedinih lokalnih samouprava. I to svakako nije dobar put i to je nešto što bi se trebalo izbjeći, jer najbitniji su u stvari stanovnici koji su na pogođenim područjima i da im svi pomognemo koliko treba. Dakle, tu nije bitno ko je stigao prvi, ko je napravio više, ko je dao više. Bitno je da se ljudima pomogne, ali isto tako je bitno da svako ko je posao napravio dobro da bude za to pohvaljen, a da onaj ko nije posao napravio dobro da svoju grešku ili propust u tom trenutku prizna, jer to je nekako, ja mislim, najispravniji način da u sljedećoj situaciji svi budemo bolji, efikasniji, a prostora za biti bolji sigurno ima. I za sam kraj da se vratimo na temu s kojom smo i otvorili, riječ je o mjerama vezanima za COVID. Ukoliko sutra sve ostane po starome, koji su vaši idući koraci? Vjerojatno ćemo ponovo pisati vladi i stožeru sa dodatnim argumentima da pusti ljude da rade. Mislim da su ugostitelji i isto tako fitness centri dokazali što se tiče i pridržavanja epidemioloških mjera i što se tiče dezinfekcije, da su oni tu vrlo ok, da sve mjere poštuju. A isto tako i ljudi su pokazali u najvećem broju slučajeva odgovornost. Dakle, sigurno netko ko ima roditelje koji su stari ili ukućane koji su u rizičnim skupinama, da se on sigurno neće izlagati nepotrebno riziku od virusa. Pa prema tome, oni koji nisu rizične skupine, oni koji su se cijepili, koji će biti sve više, oni koji su preboljeli, njima treba omogućiti da ipak odu u restoran, da popiju kavu u kafiću. Vidjeli smo puno scena gdje ljudi stoje u redu ispred pekare u kojoj kupuju kavu za van i onda sjede na natkrivenoj terasi kafića koji je zatvoren. To je zaista besmisleni scenarij kojima svjedočimo. Ljudi piju kave, piće na benzinskim pumpama, u Konzumima. Sve je to divno i krasno, ali idemo pustiti ljude koji su podmetnuli leđa u ovom potresu da zarade za egzistenciju. Ili počnite vi prodavati euro, super i dizel. Gospodine Orešćanin, hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vama. Doviđenja.